Ništa od onoga što činimo ne raspline se u vječnosti. Sve sazri u svoje vrijeme i donese plod u određenom trenutku. Oaza života. Emisija obiteljskih tema. Radio postaje Mir Međugorje. Dragi slušatelji, radio postaje Mir Međugorje, dobrodošli u još jednu emisiju obiteljskih tema Oaza života. Kao što smo u najavi kazali, obradit ćemo dvije teme, najaviti prvi nacionalni hod za život pod geslom Za život, obitelj i Hrvatsku, a prije toga ćemo se osvrnuti na predavanje Važnost interresorskog i multiprofesionalnog pristupa u području zaštite djece, iskustvo Poliklinike za zaštitu djece grada Zagreba. Ovdje je zapravo tema zaštita djece od zlostavljanja i zanemarivanja i osobito otkrivanje takvih teških slučajeva. Ovo je predavanje održano u Mostaru 13. svibnja 2016. godine, dakle protekloga tjedna, a predavač je bila profesorica doktorica Gordana Buljan-Flander, klinički psiholog i psihoterapeut, ravnateljica Poliklinike za zaštitu djece grada Zagreba. Ovo predavanje organizirao je SPES, Caritasov odjel za rad s djecom, a SPES u prijevodu znači nada. No, počnimo taj osvrt. Najprije ćemo čuti profesoricu Mirjanu Vlaho, voditeljicu tri centra za psihosocijalnu pomoć Caritasa Biskupije Mostar, obiteljskog savjetovališta, prihvatilišta Mirjam za žrtve obiteljskog nasilja i SPES centra za djecu, mlade i obitelj. Profesorica Vlaho o tomu tko je sve sudjelovao i tko je bio pozvan na to predavanje. Centar za djecu, mlade i obitelj SPES je organizirao predavanje doktorice Gordane Buljan-Flander. S obzirom da je tema važnost intersektorske suradnje i multidisciplinarnog pristupa, mi smo pozvali sve ljude iz različitih sektora za koje smatramo da ih bi se trebala ticati zaštita djece. Kao što je profesorica naglasila, dakle, ništa ne može jedna institucija sama napraviti, važna je suradnja između različitih sektora. Dakle, ništa ne može školstvo samo, ništa ne može zdravstvo samo, dakle, bitno je uvezati sustav. Mi smo danas ovdje imali najviše predstavnika dječjih vrtića i škola, pedagoga, psihologa, i to je nama nekakav ipak indikator da je upravo taj sektor najviše motiviran da napravi nešto po pitanju zaštite djece. I mislim po njihovim reakcijama da su bili jako zadovoljni jer su dobili vrhunskog stručnjaka i primjer najbolje prakse. Budući da radite u Caritasovom savjetovalištu, kakva su vaša iskustva? Koliko ima nasilja različitih vrsta svih oblika nad djecom i koliko se to otkriva uopće u javnosti, u obiteljima ili uopće koliko se zna za to? Dakle, kod nas je to jako teško dati odgovor na to pitanje, s obzirom da ne postoje ni relevantna istraživanja. Statistike su dosta nepouzdane s obzirom da se nasilje u stvari ne prijavljuje. Ono se događa, ali se vrlo rijetko prijavljuje. Dakle, ono ostane na nekoj sferi povjeravanja između djeteta, učiteljice, roditelja. Eventualno se dođe u savjetovalište, ali ta neka prijava vrlo rijetko dođe do policije ili do suda kao mjesta gdje bi se mogla uraditi nekakva sankcija za izvršitelja nasilja. I tu mi još trebamo jako puno radite na svijesti ljudi da je važno nasilje prijaviti. Ali postoji jedna druga kvaka. Kada se nasilje prijavi, onda treba nešto i poduzeti i nisam sigurna koliko je naš sustav za to spreman. Upravo zato smo mi i doveli doktoricu Flander da nam kaže kakva su njihova iskustva, jer bitno je uvezati cijeli sustav, a tek onda dijete poticati da prijavom nešto napravi pa da mi stanemo u njegovu zaštitu. Mi smo nažalost društvo gdje se nasilje još uvijek tolerira i gdje je nekakav stav, bolje je šutiti, nikom ne govoriti, nije se dogodilo. No, ako se nasilje prijavi, nasilnika kazni, zaustavi proces nasilja, tek onda dolazi do onoga što djetetu je itekako potrebno, liječenje tih rana. Imamo li na ovim prostorima stručnjake za to područje?
Stručnjaka ima vrlo malo. Naš je problem i taj što recimo škole gdje bi se moglo puno toga uraditi nemaju dovoljno ili nemaju uopće psihologe, nemaju pedagoge. Imamo dosta, s obzirom da su odnedavno studiji psihologije prisutni u Mostaru, imamo dosta diplomiranih mladih stručnjaka koji nemaju uvijek ni mogućnost steći praktično iskustvo. Čuli smo danas od profesorice da s vama diploma ne znači ništa, potrebno je raditi, a oni nemaju previše mogućnosti gdje bi mogli svoja znanja praktično primijeniti. Dosta mladih psihologa je nezaposleno. Dakle, to je jedna stvar na kojoj se mora puno poraditi da bi ti ljudi koji su se odlučili za tu struku našli svoje mjesto u društvu i našli svoje mjesto u sustavu. A ono što je profesorica opet posebno naglasila, i kada se radi, i kada su u sustavu, i kada imaju iskustvo rada s djecom, treba zaista na tom osjetljivom području dobro poznavati metode rada. Naravno, to je jako delikatna stvar, treba jako puno znanja, treba znati pristupiti djetetu, treba znati djetetom razgovarati, treba znati ponuditi djetetu povjerenje i biti tu za njega. Dakle, djeci u takvoj situaciji, djeci koja su zlostavljena, zanemarana, najvažnije je imati podršku i imati osobe koje će stati uz njih. A u samo područje zaštite djece ulazimo u razgovoru s profesoricom doktoricom Gordanom Buljan-Flander, kliničkim psihologom i psihoterapeutom, ravnateljicom Poliklinike za zaštitu djece Grada Zagreba, koja je u Mostaru održala stručno predavanje. Ja sam danas stavila akcent na suradnju različitih stručnjaka i različitih institucija. Nažalost, sve veći je broj djece koja su zlostavljana, koja su zanemarena, ali broj stručnjaka koji bi trebali raditi s tom djecom ne postaje veći, nego mi se čini čak i manji. Sve više govorimo o tome da trebamo štititi djecu, da djeca trebaju javiti se i tražiti pomoć kad dožive neko traumatsko iskustvo, međutim ako ne postoje educirani stručnjaci, ako ne postoje suradnja među stručnjacima, mi tom djetetu nećemo uspjeti pomoći. I onda ćemo se poslije pitati otkud toliko bolovanja, otkud toliko ljudi koji ne funkcioniraju ni radno, ni socijalno, ni obiteljski. Jer ako mi danas uložimo u djecu, zapravo smo uložili zaista u našu budućnost, u odrasle ljude, jer to će nam biti puno jeftinije da danas uložimo, da danas preventivno djelujemo, nego da se poslije pitamo zašto nam ljudi, odrasli ljudi koji su traumatizirani u djetinjstvu, ne funkcioniraju. I zato sam danas naglasila da je važno ne okrivljavati jedni druge, da ne okrivljava sustav socijale, sustav školstva, da ne okrivljava sustav školstva zdravstvo, nego da zapravo se pomaknemo od okrivljavanja prema suradnji. Iznala sam neke podatke, poput recimo jednog vrlo dostupnog podatka, da je svako peto dijete u Europi, pa tako i na ovim prostorima, seksualno zlostavljano, 30% djece je fizički kažnjavano i fizički zlostavljano, jedan značajan broj djece, isto 20 do 30% je emocionalno zlostavljano. Znači, sad kad te brojke prenesemo na jednu školu, na jedan razred, možemo misliti koliko te djece imamo. Ono što je problem da se o tome rijetko govori, da vrlo rado i stručnjaci i roditelji te probleme stavljaju pod tepih, a onda ti problemi se pokažu u adolescentnoj dobi ili u odrasloj dobi kroz razne psihijatrijske bolesti, pokušaje suicida, psihosomatske bolesti i na neke druge načine. Needuciran stručnjak neće prepoznati gdje je uzrok problema. Ono što smo isto dotaknuli je međuvršnjačko nasilje, nasilje među djecom u školi, posebno cyberbullying, nasilje putem interneta. Ono što sam čula zapravo nije bilo jako ohrabrujuće, a to je da posebno sa cyberbullyingom i nastavnici i druge struke ne znaju što bi, kome prijaviti, kako reagirati, kakve aktivnosti preventivne raditi, i mislim da je tu uloga ministarstava i tijela koja donose odluke, koja planira edukacije, da pomognu nastavnicima i stručnjacima kako će raditi s tom djecom. Što bi roditelji trebali znati i čega se posebno bojati u ovom nasilju koje je preko medija, koje se uvuklo u svaki džep, u svaki doma, da roditelji najčešće ne znaju s kim se djeca druže i koliko vremena provode na tim društvenim mrežama i u različitim aktivnostima? To ste sjajno detektirali, da roditelji uvijek paze s kim im se djeca druže u školi, u dvorištu, na ulici, ali zapravo ne paze s kim im se djeca druže preko interneta. I na taj način u njihove spavaće sobe, gdje oni imaju svoje pametne telefone i svoje kompjutere, puštaju razne likove koji i ne moraju imati poštene i dobre namjere. Ono što ja uvijek roditeljima kažem, da bez obzira što vaša djeca znaju više o kompjuterima, više o internetu, vi znate više o životu. I zato
morate djecu učiti kako se ponašati i u online prostoru i pokazivati interes za taj dio njihovog života. Jer jedan značajan dio njihovog života je danas online život. Ne možemo se praviti da toga nema, ne možemo djetetu zabraniti da ide na internet jer će ići kod prijatelja, ali se moramo uključiti u taj dio njihovog života na način da pokazujemo interes. Što djeca rade, s kim se druže. Kontrola do neke dobi je efikasna, negdje do drugog, trećeg osnovne. Nakon toga ne možemo ih kontrolirati, ali ako smo razvili odnos povjerenja da nam dijete kaže ako mu se nešto neugodno dogodi u online prostoru preko interneta, onda će nam se dijete povjeriti i moći ćemo mu pomoći da se zaštiti. Ali u svakom slučaju se ne možemo praviti da mi se ne razumijemo u kompjutore, pa onda se nećemo miješati taj dio njihovih života. Vrlo je bitno da se miješamo u taj dio njihovih života na razne načine. Možemo ih tražiti da nas nešto nauče. Možemo ih tražiti da nam pokažu čime se bave, koje igrice igraju i svakako inzistirati i na tome da se djeca bave i nekim drugim aktivnostima, a ne samo razne aktivnosti preko interneta. Ja bih poručila roditeljima da je jako bitno, bez obzira koliko se vremena bave sa svojim djetetom, jer nekad nemaju puno vremena, da se uključe u sve njihove aktivnosti i sve aspekte njihovih života, i to manje kroz kontrolu, a više kroz suradnju, razgovor i komunikaciju s djecom. Ines Rezo, diplomirani psiholog, s ovih prostora danas u Zagrebu koordinatorica Hrabroga telefona. Kakva su iskustva kada je u pitanju zlostavljanje i zanemarivanje djece? Hrabri telefon je udruga koja djeluje od 1997. godine i u Hrvatskoj je bila pionir koji je prvi govorio o problematici zlostavljanja i zanemarivanja djece. Danas imamo oko 15.000 poziva godišnje na našem Hrabrom telefonu za djecu i od prije 3 godine novo otvorenom Hrabrom telefonu za mame i tate. Ono što nam se naši mali i veliki nazivatelji najčešće javljaju su upravo pitanja fizičkog, emocionalnog i seksualnog zlostavljanja, zanemarivanja, ali i pitanja o razvoju djece, o odgoju, o problematici u školi i sličnome. Na Hrabrom telefonu su educirani volonteri, studenti i završeni stručnjaci pomagačkih struka i oni svakodnevno odgovaraju na pozive djece i roditelja. Poznajete dobro stanje na ovim prostorima, poznajete vrhunsku polikliniku za zaštitu djece Grada Zagreba. Što učiniti, a da se pomakne s mrtve točke na ovim prostorima, da se ljudi odvaže prijaviti nasilje i da netko nešto radi na tomu? Treba li nam zaista na ovim prostorima jedna Gordana Buljan Flander da dobije netko taj klik i da krene u tom smjeru, a tko krene i ima cilj, onda će i uspjeti. Tako je, slažem se u potpunosti. Kao što je profesorica Buljan Flander i rekla na svom predavanju, bitan je entuzijazam, volja i trud mladih ljudi koji će gurat naprijed ovu priču zaštite djece. Ja zaista vjerujem da već sada ima pomaka na ovom području i u Mostaru i u Bosni i Hercegovini, što je vidljivo iz ovakvog predavanja koje je organizirao Centar SPES, i mislim da je upravo i centar primjer kako se stvari mogu pomicati, kako se može raditi sa djecom i roditeljima i zaista brinuti za zaštitu onih kojima je naša pomoć najpotrebnija. Dijete moje, dani lete, kad ti na ruku slete, tražeć mrvu meka kruha, pogled topli tvoga duha. Dijete moje, sunce zebe, dok se ne ugrije uz tebe i dok kiša dobra pada, mene nježno neka svlada. Moje srce s tobom diše, svakim dahom pjesmu piše, da tvoj korak bude lak, da ga prati svjetla trak. Čuvat ću ti osmijeh tvoj, živjet za te život svoj, gdje ću s tobom i uz duh slijedit tebe u tom snu.
Nastavljamo govorni dio emisije Oaza života osvrtom na predavanje u Mostaru o važnosti interresorskog i multiprofesionalnog pristupa u području zaštite djece, iskustvo Poliklinike za zaštitu djece Grada Zagreba i to dojmovima sudionika. Da ti svane, da ti duša ne ostari. Arta dodaje, radim na studiju psihologije na Filozofskom fakultetu u Mostaru. Pa ovakvi događaji su iznimno bitni za našu struku. Prvenstveno imamo mogućnost dodatnog usavršavanja, a potreba nam je stručan kadar kako bi radio s djecom koja su izložena ovako raznim negativnim traumatskim iskustvima. Jesu li ovdje nazočni vaši studenti možda? Da, baš smo vidjeli par naših studenata koji volonterski sudjeluju u radu u sklopu ove udruge. Mija Šušak, psihologinja u sklopu Centra za mentalno zdravlje u Širokom Brijegu. Svaki vid edukacije je naravno koristan i potreban, a pogotovo kada je riječ o djeci, automatski nikad ne možemo biti dovoljno educirani, tako da ne možemo imati na odmet ovakvu neku edukaciju. Sigurno ste uspoređivali vaš rad i ovo što ste danas čuli o tolikom iskustvu rada u Zagrebu, kada usporedite, što možete reći, zaključiti? Vidimo kako je Zagreb i puno veća sredina i iskustva njihova nam mogu predonijeti naravno i obogatiti naš rad, tako da što kvalitetnije možemo pružiti u našoj sredini usluge djece. Ja sam Emilija Mustapić, socijalna radnica sam u Centru za mentalno zdravlje Dom zdravlja u Širokom Brijegu. Ovakva edukacija sigurno znači puno. Meni osobno, što sami dolazak ovdje potvrđiva iz razloga za širi pogled za dalje, da je dosta dobar primjer za kako pristupiti u radu sa djecom koja su zlostavljana i zanemarivana. Sigurno je lijepo od ovakvog jednog stručnjaka čuti tako neke stvari, di ti proširi vidike, di pomogne ti puno u radu i educira. Jer mislim da faks nije dovoljan koliko je sad ovo ovdje ovako dovoljno se čulo iz prve ruke. Susrećete li se u radu s djecom koja su zlostavljana, osobito u svojim obiteljima ili drugdje gdje žive? Kratko vrijeme što radim i na faksu isto što sam vidjela, susretala sam se da žalosno je da u nas i ovako je tako malo sredini gdje je prije bilo, a to je u Americi, to viđamo na televiziji, da sad to isto se nama dešava u našim obiteljima, da se dešava u našim sredinama, u našem okruženju. Ja otkad sam gore u centru, kod nas isto ima sličnih slučajeva. Doris Vlašić, radim kao pedagoginja u srednjoj školi doktora Fraza Barbarića u Čitluku. Jako smo zahvalni, ja i moja kolegica, što smo pozvani na današnje predavanje. Nadamo se da će ih biti još više, jer nam je uistinu u današnje vrijeme potrebno ovakvih predavanja za sve školske pedagoge kao i druge naše stručne suradnike i potrebna je što veća suradnja između svih škola, odgojno-obrazovnih institucija kao i Centra za socijalnu skrb, Doma zdravlja i policije, da bi se maloljetničko nasilje, delikvencija i bilo koji oblik zlostavljanja spriječio. Žana Blažević, pedagoginja srednje prometne škole Mostar. Ovo predavanje je jako kvalitetno i nadamo se da će biti sve više ovakvih predavanja i da će se moći ostvariti veća suradnja između škola, Centra za socijalni rad, policije i drugih osoba koje su jako važne za sprječavanje nasilja i zlostavljanja djece. A jeste li možda u svom radu pokušali biti toliko pronicljivi, toliko bliski mladeži s kojima jeste, da biste eventualno saznali jesu li oni kroz ovakvo što, kroz zlostavljanje prošli u životu? Da. Bilo je takvih slučajeva? Da, bude takvih slučajeva, nažalost. Novo vrijeme nam donosi, nažalost, i takve slučajeve za koje mi mislimo da kao ne događaju se u našoj sredini, no nažalost ima. I pomogne vam ovakvo iskustvo vrhunskog stručnjaka da možda riješite i uđete u bit problema i prekinete tu nit, taj lanac zlostavljanja? Da, jako puno i zbog toga smo još zahvalni na pozivu. Marijana Tamaš, radim u koleđu Jedinog Sveta. Predavanje odlično, naravno, primjeri iz prakse su uvijek dobrodošli i mislim da će nam puno značiti u daljem radu. Ja sam Nafiza Dautović, stručna savjetnica za predškolsko inkluzivno obrazovanje i zaista je prilika da izrazim zadovoljstvo što smo počašćeni ovakvim predavanjima. Sama činjenica što je tema goruća, ne samo evo i u Hrvatskoj i u Europi, pomalo se otvaraju i vrata u našoj županiji ili kantonu. Prelijepi ambijent gdje se radi, a profesorca zaista svojim znanjem i svojim stavom plijeni i dijeli one informacije
informacije da se svako od nas zapita koliko možemo učiniti za našu djecu da im život bude bolji i kvalitetniji, koliko je naša odgovornost, kako evo od mene kao nekog ko je zaposlen u ministarstvu, ali i od ostalih sudionica, kolega pedagoga, prosvjetnih radnika, odgajateljica, direktorica, ravnateljica vrtića i škola, govori da moramo otvorenije razgovarati o tome što znači apsolutna briga, intersektorska saradnja kako bi našoj djeci osigurali sretnije odrastanje i neku ljepšu budućnost. Susrećete li se u praksi toj predškolskoj s primjerima zlostavljanja ili zanemarivanja, jeste li ih otkrili? Naše ministarstvo sada nema zvančan podatak da je bilo koji vrtić ili bilo koja škola nije zabilježen slučaj, što ne znači da ne trebamo biti osjetljivi na samu problematiku. Evo, Hrvatskoj su počeli prije 10 godina, pa im se broj registrovanih tek počeo pojavljivati nakon 10 godina senzibilizacije. Ovo je jedan vrh ledenog brijega, što bih ja rekla, ali i priča koliko smo mi opterećeni tim predrasudama da javno i glasno govorimo o ovome. Marijana Škutor, vanjski suradnik fakulteta prirodoslovne i matematičke odgojne znanosti, po zanimanju sam pedagog. Ovo predavanje nam puno znači zato što je od jednog velikog stručnjaka, profesorca Buljan Flander, je najveći stručnjak za istraživanje nasilja i prevenciju nasilja u Hrvatskoj, evo i šire. Nismo znali da imala te edukacije silne u Americi, 7 godina koje su trajale. Ima veliko znanje. Meni posebice je važno, jer sam ja se isto malo bavila tim istraživanjem, bila je u sklopu mog diplomskog rada i posebice što sam roditelj djeteta koje je trpilo to nasilje, tako da je to stalno potrebno. Posebice rad na prevenciji i nikad nije previše. Mislim da i mediji bi jako trebali puno da osvještavaju i nas roditelje i stručnjake i djecu u školama. Kad se ono puno govori, uvijek će nešto ostati. Kako se ovdje rješavaju slučajevi nasilja? Čujemo kako to u Hrvatskoj teško ide, unatoč dobrim zakonima i onima koji možda i nisu tako dobri. Kako je to kod nas? Najviše se guraju po tepih, nažalost. Mi znamo reći da je kriva škola, ali čini mi se da nastavnice ne znaju razlikovati, profesori, kratkoročni vršnjački incident od vršnjačkog nasilja. Kratkoročni vršnjački incident je nešto što se desilo jedan put ili dva put, a vršnjačko nasilje je nešto što traje, traje i traje. A ovo nasilje odraslih nad djecom? A to, o tome, to je nama nešto, to su za nas španska sila, to je za nas zaista nešto što se gura po tepih. Mislim da ima puno djece gdje majke znaju, gdje ono što ste rekli, neću da izgubim muža, tako te stvari, što je profesorica malo prije govorila. Mi smo još uvijek na ovom nekom fizičkom zlostavljanju u školama, cyberbullying sad smo malo počeli, a ovo nasilje u obitelji, to je nedodirljiva tema. Tu je u nas obitelj još uvijek, dijete laže, mama i tata su zaštićeni, tako da ako dijete nema podršku roditelja, nažalost ništa se neće moći uraditi. Zovem se Andreja Pehar, iz Zavoda za školstvo dolazim. Po zanimanju sam magistar edukacijskih znanosti i u gestalt, na edukaciji sam u gestalt psihoterapiji, tako da mi je ovo predavanje iznimno značajno kao čovjeka koji se non stop educira u ovom području. A značajno je i za moj rad u Zavodu za školstvo, zato jer sad trenutno sam u radnoj skupini i radimo na provedbi protokola o postupanju u slučaju nasilja. Primijetili smo da se različito taj protokol i provodi i tretira od škole do škole. Vidjela sam danas dosta ljudi iz moje radne skupine. Mislim da će nam ova saznanja kako je riješila u Hrvatskoj profesorica i da je to prepoznato na svjetskoj razini puno nama pomoći kako uvezati institucije, kako pojačati međusobnu suradnju, jer puno toga nam fali, počnemo od vrha, od zakona pa nadalje. Svi želimo pomoć, svi imamo dobru namjeru i želju, no međutim nismo uvezani. Nemamo načina, a mislim da je profesorica dala jedan krasan način i želim je i osobno upoznati i tražiti njenu pomoć da vidimo kako mi u našoj državi sve institucije povezati i pomoći djeci. Domaćin predavanja o zaštiti djece u obitelji bio je Caritas biskupije Mostar. Poslušajmo što je rekao ravnatelj Caritasa don Ante Komadina. Izražavam radost i zadovoljstvo što je evo ovaj današnji dan završio ovako lijepo i što nas je profesorica posjetila i počastila ovako divnim predavanjem koje je evo u središtu imalo baš dijete, i to dijete koje trpi i pati zbog nasilja bilo kojeg oblika. Naš centar za djecu, mlade i obitelj SPES, a SPES znači nada, je baš bio otvoren radi toga. Prepoznali smo da su naša djeca, mladi i obitelj izloženi
prevelikim opasnostima i da trebamo doista u fokusu, u središte naših aktivnosti baš staviti dijete, mladog čovjeka, odnosno cijelu obitelj. Jer ako su nam djeca i mladi i obitelji, ako su nam i u kom smislu ranjeni ili ranjivi ili razoreni, onda će i društvo sutra biti tako. I crkva, i narod, i cjelokupno društvo. Evo, Spes pokušava sa svojim nekim aktivnostima, uglavnom preventivno djelovati, pa eto, u tom smislu je bilo i ovo predavanje. Daj Bože da takve aktivnosti, takvo djelovanje ne bude samo pokrenuto od strane Spesa i Caritasa, nego i svih drugih nevladnih organizacija, ali što bi bilo najvažnije, da sustav jedan put počne u tom pravcu razmišljati. Pita me malo dijete, ručice svoje stavi na grudi svoje, osjećaš kako srce ti bije, to se sine Isus smije. Podigni ručice svoje, stavi na grudi svoje, osjećaš kako srce ti bije, eto se sine Isus smije. Reci mi, tata, molim, a je li Isus lijep? Zatečen i pomalo zbunjen, zastadoh na tren njem. Ne znam, dragi sine, jel Isus lijep ili nije, ali jedno ti može reći tata, Isus je sine ljepota. Ne znam, dragi sine, jel Isus lijep ili nije, jedno ti može reći tata, Isus je sine ljepota. Dragi slušatelji Oaze života, u protekloj emisiji pratili smo hod ljubavi za nerođene, koji se od 2008. godine održava u Mostaru. A nešto vrlo slično, iako nisu znali za ovaj hod u Mostaru, održava se u subotu 21. svibnja u Zagrebu. Bit će to prvi nacionalni hod za život. Koji su ciljevi, gdje se kreće, na koji način će biti organiziran taj hod, reći će nam koordinator za odnose s javnošću Zvonimir Troskot, član molitvene zajednice Srce Isusovo. Nije da nismo znali za vaš hod, nego jednostavno ovo je sad prvi put, možda da je ovako centraliziran na način da u jednom gradu ćemo zapravo napraviti jednu nacionalnu inicijativu gdje ćemo, evo, hodati jednim miroljubivim hodom za život, za obitelj i za Hrvatsku. I na ovaj način izraziti optimizam i svratiti na pozornost dostojanstva i vrijednosti svakog ljudskog života, počevši od začeća pa do prirodne smrti. Kako ste se odlučili za taj hod? Tko će sve u njemu sudjelovati? Koja će se dionica hoditi u Zagrebu? Sam hod je zapravo produkt jednog globalnog trenda koji se događa u zemljama svijeta. Prije svega on je započeo u SAD-u, zatim kroz, evo, neke europske zemlje je već vrlo poznata na ta inicijativa, Španjolska, Velika Britanija, Poljska, Češka, od svijeta recimo Kanada i Peru. Uvidjevši način na koji su ljudi izašli na ulice po tim zemljama, odlučili smo se za istu takvu inicijativu ovdje u Hrvatskoj. Što se tiče same rute, 21.5. u subotu, dakle u 10 sati skupit ćemo se na glavnom kolodvoru i onda ćemo negdje oko 11 sati mirnim jednim hodom s puno pjesme, balona, djece, zajedništva krenuti preko Zrinjevca na Trg bana Jelačića, gdje nas očekuje koncert.
Koliko će vas sudjelovati, je li moguće to pretpostaviti uopće? Naravno, brojke nisu najvažnije, ali katkada i one govore, evo spomenuli ste i dječicu, dakle to će biti obiteljski nacionalni hod za život. Ma da, jako je teško uopće procijeniti na koliko će ljudi biti, jer se svakim danom svoj dolazak potvrđuje sve više ljudi, i to ono mladih, starih, obitelji s malom djecom, umirovljenika, Zagrepčana, ali imamo i prijave i ljudi iz drugih dijelova Hrvatske. Ono što je jako lijepo se može vidjeti na našoj stranici, dakle ukoliko je organizirani put, dakle grupa, dakle mogu nam se svi javiti, čisto radi organizacije samog parkinga i organizacije samoga hoda. Isto vrijedi i za obitelji ili za župe i za same volontere, recimo ukoliko se neko želi priključiti našem projektu, sve je zapravo objašnjeno na našoj stranici www.hodzazivot.com i tu se zapravo sve može onda vidjeti. Ali važnije od samoga hoda je naravno zašto se hodi, što se želi reći ovim nacionalnim hodom za život. Glavna poruka ove građanske inicijative Hod za život je nešto što smo već dotaknuli, ali zapravo jest da je život prekrasan, dragocjen i neponovljiv, i to od samog začeća pa do prirodne smrti. Već kod samog začeća određen nam je i spol i visina i boja kose i očiju i muzikalnost i svi naši darovi koji se eto razvijaju i pri samom porođaju onda kasnije idu kroz razvojne faze. Mi zapravo hodamo za svu tu našu nerođenu dječicu, želimo pokazati zapravo tu neponovljivost vrijednosti života i iskazati zapravo jedan apsolutni stav poštivanja života. Iskazati, pokazati, no komu? Tko će to čuti? Tko treba biti osjetljiv na ono što vi želite reći? Tko treba primiti tu poruku? Pa poruka je zapravo za cijelo društvo, s obzirom da su ove vrijednosti za koje hodamo od izrazite važnosti za našu Hrvatsku. Svima onima, dakle, koji žele to čuti, koji se žele pridružiti, koji dijele s nama iste te vrijednosti, dakle, hod je za sve nas zapravo. Imate li neke brojke s kojima raspolažete? Jesu li vas možda i one potaknule da organizirate ovaj prvi nacionalni hod za život? Brojke možda o broju pobačaja, možda brojke o broju djece koja neće biti rođena jer iz razno raznih razloga roditelji nisu spremni prihvatiti jedno dijete više. U Hrvatskoj službeno, dakle, mislim da prošla godina bilo službeno 3000 pobačaja, što kada se kreće od 78. godine kada je taj zakon donijet na snagu, zapravo pokazuje padajuće trendove, što je zapravo jako, jako ohrabrujuće. Ono što je zapravo porazni podatak jest da, evo sam sam ekonomist, da 75% žena kao glavni razlog iskazuje zapravo ekonomski razlog pri donošenju odluke za pobačaj. I pošto ste me pitali za koga je poruka je zapravo za društvo. Mislim da moramo poduzeti apsolutno sve mjere kako bismo eliminirali recimo taj ekonomski čimbenik iz te odluke, ili recimo socijalni čimbenik, pokazati recimo koliko je žena diskriminirana na samom poslu, koliko joj se danas predstavlja da praktički se suočavaju žene sa oportunitetnim troškom, gdje im se kao scenarija predstavljaju ili će imati život u karijeri ili će s druge strane biti majke i roditelji. To su zapravo i nemjerljivi, dosta kvalitativni pokazatelji, dakle, koje jednostavno statistika ne može obuhvatiti, ali evo i za takve žene i za takav perfidni oblik diskriminacije također izlazimo na ulicu. Jeste li o ovom događaju izvijestili vlasti, bilo društvene, bilo crkvene? Hoće li netko od poznatih vas podržati? Pa da, vlasti su upoznate sa samim hodom, dakle sam grad Zagreb nam je izašao u susret, također i biskupi su iskazali inicijativu s obzirom da i građanskim i crkvenim vlastima je zapravo jako do tih vrijednosti, tako da od samih javnih osoba mislim da nisu još potvrdili, ali bit će i Alan Hržica, Nina Badrić i sestre Husar i brojni sportaši, dakle evo počeli su se snimati filmovi na YouTube-u gdje se šalje evo, poruka društvu i kroz naše povratnike mlade koji su živjeli vani pa evo su se odlučili vratiti u Hrvatsku živjeti, zatim obitelji, mlade trudnice i tako dalje, tako da odaziv je stvarno svakim danom sve veći i veći. Koliko je duga ta dionica, za koliko se može preći ova od Trga kralja Tomislava do Trga bana Jelačića kojom će proći taj prvi nacionalni hod za život? Ta se dionica, znači, uobičajenim ritmom prosjeka 15 minuta od glavnog kolodvora preko Zrinjevca do Trga bana Jelačića. Međutim, ovo će biti zapravo malo sporija dionica. I nije cilj nekako sportsko nadmetanje, nego evo bit će u samoj organizaciji kako smo to zamislili, bit će puno pjevanja, pa ćemo možda malo stati, podružit se, pa zajedništvo, pa opet onda krenuti prema trgu. Ja računam da bismo kroz nekakvih možda sat vremena mogli doći, s obzirom da će to biti dosta velika grupa ljudi, a vrlo bitno da se u svakom trenutku krećemo zajedno i da iskažemo to naše zajedništvo.
Mi vam želimo uspješan ovaj prvi nacionalni hod za život, naravno prema samom ovom rednom broju koji ste već stavili. Želimo vam uspješan projekt i u budućim godinama, u budućim hodnjama. Želite li vi dodati što za kraj? Ovim vas putem pozivamo da budete s nama ukoliko možete fizički, a ukoliko ne možete nam doći u Zagreb, evo, imate sigurno obećanje da ćemo vas nositi u našim srcima zajedno sve do Praga bana Ilačić. A mi vam dajemo podršku i sa ovih prostora i zahvaljujemo za ovaj razgovor, zahvaljujemo što ste organizirali prvi nacionalni hod za život za subotu. S nama je bio koordinator za odnose s javnošću inicijative prvi nacionalni hod za život Zvonimir Troskot, član molitvene zajednice Srce Isusovo. I kažemo, bila je to još jedna oaza života koju su pripremili Ivo Šego, Ante Jerković i Višnja Spajić. Do slušanja za 7 dana. Zašto me niko ne želi? I zar me nikada nisu ni htjeli? A toliko nas malo dijeli da te cijeli život veselim. Pruži mi priliku, molim te, spasi me, ne daj da boli me. Usliši sad moje molitve, ne znaš koliko volim te. Ja sam ljubav nevina lijepa, dio tebe sam koji ti treba. Ja sam tvoja nerođena beba, što ti je poslana ravno s neba. Srce kuca, zar me ne čuješ? Čovjek sam pa kako ne vidiš, premlada mi nebo bude dom. Tvoja krv i tvoja slika, tvoja utjeha i briga, daj mi samo jednu priliku. Želim se roditi, želim govoriti, želim se smijati i svjetlo svojiti. Ja želim živjeti kao i ljudi svi, tebe zagrliti i voljeti. Srce mi kuca, živ sam, Božje čudo sam, drugo nisam. Pa mi recite zašto kriv sam? Ja želim samo ko Ivi dizat i želim sreću donijeti vama. Ne želim da me odnese tama, želim vas grliti, biti s vama. Želim govoriti tata.